Glava četvrta. Potom vrati se anđeo koji mi govoraše i probudi me kao čovjeka koji se budi oda sna. I reče mi, šta vidiš? A ja rekoh, vidim eto svjetnjak sav od zlata i gore na njemu čaša i sedam žižaka njegovih na njemu i sedam lijevaka za sedam žižaka što su gore na njemu. I dvije masline uzanj, jedna s desne strane čaši, a jedna s lijeve. I progovorih anđelu koji govoraše sa mnom i rekoh, što je to, gospodaru moj? A anđeo koji govoraše sa mnom odgovori i reče mi, zar ne znaš što je to? I rekoh, ne, gospodaru moj. A on odgovori i reče mi govoreći, to je riječ gospodnja Zorobabelu. Ne silom ni krijepošću, nego duhom mojim, veli gospod nad vojskama. Što si ti, goro velika, pred Zorobabelom? Ravnica. I on će iznijeti najviši kamen s usklicima, milost, milost njemu. I dođe mi riječ gospodnja govoreći, ruke Zorobabelove osnovaše ovaj dom, ruke će njegove i dovršiti, poznaćeš da me je gospod nad vojskama poslao k vama. Jer ko je prezreo dan malih stvari? Jer će se radovati kad vide kamen mjerački u ruci Zorobabelu onih sedam očiju gospodnjih koje prelaze svu zemlju. Tada odgovarajući rekoh mu, što su one dvije masline s desne strane svjetnjaku i slijeve? I opet progovorih i rekoh mu, što su one dvije grančice maslinove, što su među dva lijevka zlatna koji toče zlato? I reče mi, govoreći, zar ne znaš što je to? A ja rekoh, ne, gospodaru moj. Tada reče, to su dvije masline koje stoje kod gospoda sve zemlje.